SDP kao i svaka druga politička stranka ima svoju agendu, svoju strategiju izbornu, traži svoje saveznike i ja to ne mogu komentirati. Ja sam čuo da oni održavaju taj sastanak, ali održavaju i drugi. Ne vidim ništa u tome specijalno važno ili bitno za nas, za njih možda da, ali... Može li se dogoditi da na vašu predizbornu koaliciju utječe eventualno širenje SDP-ove liste saveznika, odnosno partnera ili već kako? Pa može se desiti. Ljudi se nalaze na različite načine, u različitim kombinacijama, traže se najbolja rješenja. Sve političke stranke na tom lijevom centru, za koje mislim riječ o tim strankama, tih 11 stranaka ili nešto više koji su sudjelovali na prosvjedu, traže najbolju opciju za sebe i različiti su interesi. Što se tiče nas socijaldemokrata, mi smo primarno orijentirani na to ne da politički preživljavamo i skupljamo koji mandatić više. Mi smo krenuli u savez naša Hrvatska sa jasnom vizijom i riječ je zapravo o sporazumu koji je politički sporazum. To nije koalicijski sporazum u kojem se nabraja ko će biti na prvom, ko na drugom mjestu u nekoj izbornoj jedinici. Tu je riječ o 6 točaka kojima mi definiramo ključnu viziju za Hrvatsku. Ko se u tom savezu nalazi, ko pronalazi da je to dio i njihove političke agende, dobro je došao. A kako će se iz pragmatičnih razloga tko s kim susretati, to ćemo vidjeti. Ja ne zamjeram niti jednoj političkoj stranci, svako ima svoje razloge, svoje svrhe i mi ćemo u svakom slučaju vidjeti i mi razgovaramo kao što razgovara SDP, tako i mi razgovaramo sa mnogim strankama o zajedničkom mogućem nastupu na ovim izborima. HSS i vi? Mi smo prvi potpisali taj politički savez i za sad nema nikakve naznake. To što kolega Beljak razgovara i u okviru tog razgovora na tom sastanku, koliko iz njegovih iskaza se može iščitati, riječ je o ideji koju smo pokrenuli i ja osobno prije 3 mjeseca, da što je moguće u širem formatu iziđe upravo ta lijevocentristička oporba. Na tom tragu, koliko sam shvatio, je i njegovo sudjelovanje na tom sastanku. Što će i kakav će biti rezultat, to ćemo vidjeti. Mi u svakom slučaju smo potpuno predani tome da se maksimalno angažiramo da ljudima ponudimo jedan drugačiji koncept upravljanja ovom zemljom. I mi ćemo to ostvariti sami u suradnji sa ovima, onima ili onima. Dakle, potpuno, što se tiče našeg smjera, to ni na koji način ne utječe, velim, na ono što mi želimo. Je li bile konačne razgovaranje s vama? Da, mi smo u kontaktu. I rekao vam je, želim na SDP-u listi? Ne. U tom smislu, čak i da smo razgovarali, naravno da ja to ne bih prepričavao. Nemu zamirate? Nikome ja ništa ne zamiram. Idete li vi uopće danas, je u 5 sastanaka po prosvjedu, sudjelujete li vi uopće na prosvjedu pogleda? Mi nismo organizatori tog prosvjeda, dakle, morali bismo znati, ako idemo u prosvjed, protiv čega prosvjedujemo, koji su ciljevi, šta želimo napraviti. Biti dionici nečega tako apstraktnoga, mislim da sam danas vidio neku karikaturu, imamo svoj izborni program koji je fuj, ua HDZ. To ne može biti politički program. Sudjelovati, asistirati ili suportirati nečije političke predizborne skupove nije naša nakana, niti vidim ozbiljan razlog za to. A jeste pozvani na taj sastanak? Ne. Pa rekao je neki dan Grbin, tu svi su pozvani, koji je bio na prvom sastanku. Pa on misli da je tim što je tu rekao da su svi pozvani, da smo svi pozvani. Mi smo šokirani što Peđa nije rekao istinu. Što Peđa nije rekao istinu. Baš smo šokirani. Dobro, evo, ja izbjegava... Jeste li, znači vi ne sudjelujete na tom prostoru? Ne. Ne, u ovom trenutku ne vidimo niti jedan ozbiljan razlog da sudjelujemo ako bi se nešto u međuvremenu specijalno dogodilo što bi nas
politički motiviralo da sudjelujemo tako nečemu, to bismo, o tome bismo razmislili. Dakle, jeste li vi izgurani iz tog okupljenja kajelice? Pa ovisi kako se gleda. Mi smo ti koji okupljamo. Ne može nas nitko izgurati. Netko se može samo ponuditi da on organizira nešto svoje, kao što je to ovaj slučaj sada sa SDP-om. Ja čak nemam ništa protiv, da pače, mislim da je bolje i da je dobro da ljevica i taj ljevi centar izađu što manje blokova, da je to za nekakvu izgledniju izborni rezultat puno bolja varijanta nego da izađe 11 lista svaka za sebe. Ali ljevica vas ne želi. Pa i možda imaju nekakav razlog, koja je to ljevica? Prvo, koja je to ljevica? SDP vas ne želi, a po čemu je SDP ljevica, recimo mi... Govore, zovite socijaldemokrati. A po čemu je SDP ljevica, recimo mi to nismo? Po čemu su oni ljevica? Vi govorite o liderima stranaka, ne o društvu koje je lijevo ili nije lijevo. Mi smo... Mi se obraćamo građanima. Mi smo, dakle, najjači oporbeni klub. Imamo jednog zastupnika manje nego SDP, znači imamo 11, oni imaju 12 u Hrvatskom saboru. Mi sebe smatramo autentičnom, modernom hrvatskom ljevicom. Tu stranku koja se također predstavlja nismo čuli u izričaju da bi bila i po čemu nekakva ozbiljna lijeva stranka. Dakle, pa uključujući, uprostite Davorko što vas prekine, uključujući i kad se radilo o tom kaznenom zakonu, kad se radilo o medijskim slobodama, te kolege koje vi sad nazivate ljevicom su se digli i otišli iz sabora. Mi se ne obraćamo liderima nekih stranaka, koje je trenutnim liderima nekih stranaka u Hrvatskom saboru, mi se obraćamo lijevo raspoloženim hrvatskim građanima.